Vi ste u parlamentu, Europarlamentu, inicirali rezoluciju u kojoj se snažno osuđuje ratnohušačka retorika Vojislava Šešelja nakon povratka u Beograd. Pozvali ste Haag da preispita uvjete za njegov ostanak na slobodi. Je li ta rezolucija imala utjecaj na ovu odluku? Pa mi smo tada, odmah nakon što smo vidjeli kakvu je vrstu ratnohuškačke retorike, govora mržnje, Vojislav Šešelj, optuženi ratni zločinac, unio u medijski i javni prostor ne samo Srbije, nego svih država jugoistoka Europe, pokrenuli jednu brzu akciju gdje je Europski parlament praktički u roku od 8 dana od naše inicijative donio rezoluciju koja je imala tri bitne poruke i sve su se pokazale ispravnima. Prva je da smo vrlo jasno osudili njega osobno i njegovu retoriku. Dva, da smo već tada prepoznali izostanak adekvatne i političke i pravne reakcije srpskih vlasti na njegovo ponašanje, što eto vidimo i danas u izostanku adekvatne reakcije najvišeg vrha srpske vlasti. I treće je da smo zamolili Haag i to i tužiteljstvo i tribunal da preispitaju tu odluku. Dva dana nakon te naše odluke, dva radna dana, ona je donesena bila u četvrtak, glavni tužitelj Bramerc je podnio žalbu na ondašnju odluku, dakle, raspravnog vijeća, a sada vidimo nakon nekoliko mjeseci pravnog postupka da je žalbeno vijeće upravo postupilo onako kako smo mi tada smatrali da treba, a to je da je pokloniti povjerenje nakon ovakvog teatra od 13 godina nepoštivanja suda koje je Šešelj praktički radio cijelo vrijeme u Haagu, bilo nevjerojatno pokloniti mu povjerenje da bi se on na poziv suda ponovo vratio u Haag. Što on govori kontinuirano i što nastavlja sa svojim provokacijama kao što vidimo i danas. Prema tome, rezolucija imala efekta, politički signal Europskog parlamenta na inicijativu HDZ-ovih i HSS-ovih zastupnika, ali i svih drugih hrvatskih zastupnika je polučio rezultat.